Primjenom novih tehnologija, istraživanju biotehnologije otkrivaju sve veće mikrosvjetove. Glijalne stanice, koje su najbrojnije stanice mozga, nisu u prošlosti imale važnu ulogu. No danas bi se moglo reći da su u trendu i da su zapravo ključne stanice mozga. Dakle, mi imamo stanične kulture koje promatramo na svjetlosnom mikroskopu da bi vidjeli kako rastu, kako proliferiraju. I da li su naši eksperimenti uspjeli. Prvi znanstvenici, s obzirom da nisu imali fotoaparate s kojima bi snimili, su ručno skicirali oblike stanica i na taj način opisivali ono što su vidjeli. Meni je drago što je nama studentima sa smjera intermedije dana prilika da posjećujemo druga sveučilišta ovdje u Rijeci i mene zapravo fascinirao odjel biotehnologije. Kada smo došli tamo, vidjela sam zanimljive fotografije koje su bile onako fluorescentne boje, koje ja onako doživljavam dosta emotivno. I onda zapravo kroz fotografiju sam vidjela onako, upoznala da postoji nekakav drugačiji svijet vezano za glije. Ja nikad nisam čula za tu riječ glija i to me je zapravo fasciniralo. Što su zapravo glijalne stanice, čemu one služe i ono. Tako da sam na neki način, ta moja neka znatiželja me dovela do profesorice Jelene Ban, s kojom sam evo nastavila suradnju, i ona me provela kroz laboratorij, pokazala mi na koji način oni zapravo istražuju glijalne stanice, rekla mi je, ono, pokušala mi je dočarati tu bitnost. I onda sam ja, razmišljajući, pošto je oni rade sa fotografijom koja je zapravo na neki način plošna, ona se koloritno vidi, mene je zapravo zanimalo kako to izgleda u 3D-u. I da li uopće postoji ta nekakva 3D vizualizacija. I zapravo ona postoji i na taj način je i nastao moj rad, koji će biti prikazan na izložbi na Festivalu znanosti, gdje zapravo sam se ja igrala sa 3D modeliranjem tekstila i napravila jednu zanimljivu instalaciju tekstilnu vezano za glije. Zapravo, radila sam glije u nekakvom makrom svijetu. Dakle, glijalne stanice su ključne stanice mozga, odnosno centralnog živčanog sustava. One su od ključne važnosti, zato što vrše mnoge funkcije koje se u posljednjih nekoliko godina otkrivaju. Znanstvenici su mnogo godina usmjerili svoju pažnju uglavnom na živčane stanice ili neurone, zato što one prenose električne impulse i istraživanjem njihove aktivnosti smatralo se da će se na taj način otkriti kako naš mozak funkcionira. Međutim, s obzirom da glijalne stanice ne odgovaraju na stimuluse, električne impulse, one su dugo godina bile zanemarene. Zahvaljujući naprecima u biotehnologiji i suvremenoj fluorescentnoj mikroskopiji, mnoge funkcije glijalnih stanica se sada mogu na vrlo lijep način istraživati i otkriti, naravno, njihova ključna uloga koja sve više izlazi na površinu. Mi danas imamo suvremenu opremu koja nam omogućuje ne samo da vidimo detalje po nekoliko desetaka tisuća puta povećane, nego ih možemo i obilježiti fluorescentnim sondama s kojima onda možemo, kao što možete vidjeti na ovim slikama, možemo specifično obilježiti određene vrste stanica, zato što kad izoliramo neko tkivo, radi se uvijek o više vrsta stanica koje se moraju onda specifično obilježiti. Što se ovdje radi? Ovdje se analiziraju stanice nakon što smo ih fiksirali i obilježili fluorescentnim markerima. I ovdje, znači, vidimo kraj našeg eksperimenta, odnosno snimamo stanice različitim bojama, gdje smo obilježili, na primjer, staničnu membranu, staničnu jezgru ili citoskelet. Ono što je privuklo Sandru Debanić je, nakon što je vidjela
slike konfokalnog mikroskopa, koliko se zapravo može duboko u strukturu prodrijeti. Ovdje govorimo o veličinama od nekoliko stotinjaka nanometara, dakle 10 na minus 9 metara. I ovdje dolazi dakle do tog prodora u nano svijet, odnosno mikro, nakon što smo prije vidjeli kako to zapravo izgleda u laboratoriju. Ono što je prednost konfokalne mikroskopije, dakle da se mogu optički secirati mikroskopski uzorci i da možemo onda rekonstruirati trodimenzionalni oblik stanica. Konfokalni mikroskop omogućava nam dakle da koristimo nekoliko detektora različitih boja i ono što je velika prednost, kao što možete usporediti lijevu i desnu sliku, što su te slike bistrije i došlo je, zahvaljujući nekim specijalnim detektorima, došlo je do povećane rezolucije boji. I kada smo mi analizirali tako, dakle, naše glijalne stanice, tu je došlo do ova fotografija je izazvala interes studentice koja je onda krenula sa svojim umjetničkim radom. Dakle, tu smo vidjeli glijalne stanice obilježene plavom bojom stanične jezgre, citoskelet specifičnim za gliju u crvenoj boji i fokalne adhezije, dakle markeri s kojima one prijanjaju na podlogu. I tu je iz ove fotografije je Sandra dobila inspiraciju.